nešto što je očekivano. I svi mi koji tamo živimo znamo da kroz projekt Slavonije dolaze milijarde u 5 slavonskih županija, ali kroz te koruptivno klijentalističke kanale o kojima najbolje svjedoče na snimka iz Požege, koji je snimljen gradonačelnik Puljašić, vidimo da to završava na nekim čudnim mjestima jer u Slavoniji nema pomaka. Nema ni jedan negativni gospodarski i demografski trend nije ni zaustavljen, a kamoli preokrenut. Tako da, očigledno i u HDZ-u ima još ljudi koji su dovoljno hrabri istupiti i koji se ne slažu sa takvim vođenjem, ne samo u Slavoniji, nego isto tako u cijeloj Hrvatskoj. Problema da mi zaberemo nikome probleme, mi se samo borimo za svoj kraj i želimo da Slavonija konačno bude jedna bogata prosperitetna regija ne samo u Republici Hrvatskoj, nego isto tako u Evropskoj uniji, a ne na začelju po svemu, po gospodarskim pokazateljima, a koliko čujem i po količini cjepiva koja dolazi u Slavoniju, jer svugdje vidimo da ima masovnog cijepljenja u sportskim dvoranama i u Dubrovniku i u Zagrebu, a u Slavoniji vam liječnici opće prakse dobiju ili jednu dozu ili nijednu. Tako da mi smo nekako uvijek na začelju svega i očigledno je ljudima toga dosta.